si, ne želim biti s tobom. Sada stojim ja na rubu plača, na rubu sna. I jedino što mogu je reći ti s Bogom. Neka svemir presudi, nije važno što reći će ljudi. Netko gore valjda bolje zna što stvarno trebam ja. Netko gore valjda bolje zna što stvarno trebam. Tako je to svim srcem i dušom, dragim prijateljima, kolegama i članovima obitelji, u utorak 10. prosinca u pulskom hotelu Park Plaza Histria otpjevala pulska glazbenica i profesorica glazbe u osnovnoj školi Šijana Irena Đorđi. Uz ugodan glas moderatora profesora Ludvika Slane te brojne glazbene goste, podršku svojeg matičnog benda Indivije i nadasve supruga Maura Đorđija, predstavljen je singli spot za pjesmu Neka svemir presudi. Dobrodošli na moju promociju, prije svega, dakle, nove pjesme, novog singla i video spota Neka svemir presudi. Tekst i glazbu potpisuje riječka glazbenica Meri Trošelj i moram reći prije svega da mi je velika čast pjevati njenu pjesmu. Aranžman potpisuje moj suprug Mauro Đorđi. Na samoj pjesmi evo radili smo jedna velika ekipa, prije svega dragih prijatelja, i velika im hvala na tome. Što se tiče samog videa, na videu je radio također moj suprug i Zlatko Gotovac Zlajo. Snimali smo na nekoliko lokacija u predivnom Dvigradu i ovdje u ovim prostorima hotela Histrije. Prezadovoljan sam kako je ispalo. Kao prvo, znači, sudjelovao sam aranžmanski i sudjelovao sam kao snimatelj i montažer videospota. Ne bih rekao redatelj, jer mislim da sam još prezelen za to. Ovaj prvi dio nekako, već nekih zadnjih 10 godina sam dosta toga napravio i nekako već puno toga je ušlo u nekakvu rutinu, ne. A ovo je totalni izazov, znači sve mi je nepoznanica bila. Tu bih svakako zahvalio prvenstveno Marku Račanu, kojeg sam udavio bio za sve savjete, sorry Marko,
ono, sve mi on dao tako, kad bi se našao u nekoj stramputici, negdje ono, bez izlaza, onda, alo Marko, zovi. Ne, super, super, on mi je pomogao baš za to i pomogao nam isto oko snimanja spota i Boris Plastić, koji nam je pomogao u vidu Lajta. Tako da smo ono, Zlatko Gotovac, Zlajo i ja krenuli u tu neku avanturu snimanja spota, znači negdje prije nekih mjesec dana, i snimili smo na dve lokacije. Znači, prvu lokaciju smo snimili u Dvigradu, a drugu lokaciju smo snimili ovdje u Histri. Da. I tako je biti krenula ta suradnja i sa hotelom Histrija, gdje su nam oni ponudili ovaj prekrasni prostor za promociju i tamo je unutra još jedna još ljepša kino dvorana gdje će biti taj spot premjerno i pušten. A recimo da je ovo jedna moja početna stepenica u jednom novom smjeru, smjeru pop glazbe, možda me publika ne poznaje takvu, ali evo, ja vjerujem u taj neki novi moj smjer, možda sam već dugo godina, a ne možda nego sigurno sam težila tome i sad sam evo napokon ostvarila, osjećam možda i neku glazbenu zrelost, recimo to tako. I evo, nadamo se svemu pozitivnom, nadamo se da će publika prihvatiti pjesmu i eto. Na promociji su uživo izvedene i nove pjesme sa budućeg albuma, kao na primjer akustična obrada Baby Universe, poznate sarajevske glazbenice Jadranke Stojaković. Sa Frankom smo uvijek, nastupamo puno, sad ćemo imati dosta koncerata, 12. mjesec, prvi mjesec promocija, nešto po Istri i također u Zagrebu, tako da evo, također jedna predivna suradnja koja traje već nekih 5 godina, a trajati će, nadam se, još dugo, dugo. Što je bilo evo zahtjevnije, da li otpjevati ili snimiti, evo kako bi opisala to iskustvo? Iskreno, snimanje. Pjevanje mi je bio najmanji problem. Snimali smo na dan kad je bilo jako hladno, tako da ono, trebalo je to puno puta ponavljati, ali dobro, drugi put će biti lakše. A ono vezano uz pjesme koje si me pitala i naš budući prvi album, evo, ova pjesma je zgotovljena, druga pjesma, Tražit ću te snovima, je pa gotovo pri kraju i pripremamo jednu lijepu akustičnu obradu pjesme Baby Universe, poznate riječ, pardon, sarajevske glazbenice Jadranke Stojaković. Čestitamo Irena, začarala si nas svojom izvrsnošću, toplinom emocija, ljubavi spram obitelji i svojem poslu. Ostavljamo vas, dragi gledatelji, uz video pjesme Neka svemir presudi, snimljenog u predivnom Dvigradu i hotelu Park Plaza Histrija. Uživajmo zajedno. Stalo je sve, rekao si ne, rekao si ne želim biti s tobom. Sada stojim ja na rubu plača, na rubu sna, i jedino što mogu je reći ti s Bogom. Neka svemir presudi, nije važno što reći će ljudi, netko gore valjda bolje zna što stvarno trebam ja. Netko gore valjda bolje zna što stvarno trebam ja. Kiša ne prestaje, tuga ne nestaje, samo moje riječi prelaze u tišinu. Od mene nećeš čuti riječ, suzu vidjeti i neće.
kada stojim ja na rubu plača, na rubu sna. Jedino što mogu je reći ti zbogom.